posebno fascinira njihova iskrenost. Kod njih nema kamuflaže niti muljanja. Oni uvijek kažu ono što misle i zapravo kad su mi oni kao danas prateći vokali, to je nešto najljepše. Moram reći da sam fasciniran bio kad sam došao sa samim pristupom, sa harmonijom koja vlada ovdje, jer zapravo kad vidiš da postoje ljudi koji su podredili svoj život da bi bili, ajmo tako nazvati, zamjenski roditelji toj djeci, to je zapravo najveća moguća stvar za njih.